Kako mislite da će piroman voditi vatrogasce? Čisto na razini neke teoretske rasprave. Ne, ne. Je li važno nema teoretske rasprave. Nekoga koji je pustio informaciju prekasno da, kako vi to percipirate, vama ne se političko što ili je važnije na kraju, bez obzira na to što je taj neko drugi napravio, zbog povjerenja javnosti u to pravo suđe, sad kad znamo, kažem sve to što znamo, možda ići prema nekom drugom rješenju. Što je važnije, što je bolje za opće dobro? Ako se mogu nadovezati samo na kolegu, da su primjerice te informacije do vas ranije stigle, bili prijedlog vlade bio drugačiji? To je sada pase, ja i mogu. Dakle, moramo shvatiti da živimo u izrazito politiziranom vremenu. Živimo u predizborno vrijeme. Dakle, da ja osjećam da je ovdje postojala dobra namjera kod bilo koga ko radi nešto protiv kandidata i želi ga diskreditirati i namjerno, to je zlonamjerno, pušta ovakve informacije, vojerizma, dakle ja sam rekao to je pravo sudni vojerizam, ne mislim da sud, jer sud to nema. Dakle, ovom sudu može biti samo ili policija ili DORH, neko to dvoje. Niko treći ovo ne može napraviti, osim njih dvoje. Sigurno nema interes gospođa o kojoj se radi da to pušta. Dakle, to je najgluplje mi jasno. Na tome, to je pušteno iz sustava. Ko je mogao imati dobronamjeran kut? Onaj koji odmah s mjesta kada je vidio da se taj gospodin kandidirao, trebao to javiti reći. On je odmah doći reći, kaže, oprostite, ako idete tim putem, ne znamo će biti najgori ili najbolji, morate to znati. Mi to nismo znali. Nego je taj netko lukavo i perfidno čekao baš da dođe vikend pred glasanje, pa da onda to baci jedna medijska novina. Da ta novina zarađuje na klikovima i tiraži, jer eto ima neku vruću voajerističku ekskluzivu. Ništa. Bez vezanja. I potpuno nebitna za odgovornost kandidata. Dakle, niti jedna od informacija koje su izašle ne dokazuje bilo kakvo pogodovanje bilo kome. Ni njegovom rođaku, niti ovome gospodinu Mamiću, niti gospođi o kojoj riječ. Rođak osuđen na 4 godine na istom sudu, Mamić osuđen na drugom sudu, ali osuđen, i ova gospođa ususret nekoliko procesa. Prosječni građanin može misliti. Prosječni građanin ima povjerenja u pravosuđe. Može, može. Znate zašto? Zato što ćemo sad ponoviti proceduru. Gospodin Turković, koji će danas, kao što ste vidjeli, sigurno glasovima parlamentarne većine biti izglasan za glavnog državnog odvjetnika, je čovjek koji ima 62 godine, koji je većinu svog profesionalnog puta proveo kao sudac. Nije član stranke, nije naš dečak. On ne dolazi na sastanke HDZ-a, da se razumije. Za sve oni koji to tako nastoje prikazati. Ali ćete imati kontakta sa ljudima iz stranke? To je potpuno nebitno, stvar za ovo što vam hoću reći sad. Ono što je bitno da je on prolazio u proteklih nekoliko godina sigurnosne provjere. 2009. provjeru radi Buljević, na čelu SOA-e, čovjek je ok. 2014. radi Lozančić, na čelu SOA-e, čovjek je ok. 2019. radi Markić, koji je na čelu SOA-e, i ok. Ja nijedno od tih provjera do ovog trenutka nisam vidio. Mi nije bilo bitno niti po službenoj dužnosti primati. Dakle, to su komunikacije između SOA-e i SOA-e. Recimo. Zašto je ovo važno? Važno je... Ste vi zatražili? Da, pa ja pa to sam rekao javno. Dakle, normalno da sam zatražio. Kad čovjek donosi takvu odluku, onda pazi. I zatražimo provjeru i dobijemo jedan rezime svega onoga što je iz aspekta SOA-e relevantno za potencijalnog novog glavnog državnog odvjetnika. I taj dokument koji ja primam, a vi ne, i ne dijelim ga vani, jer danas smo bili vani, kaže da nema nikakvih sigurnosnih prepreka. Dakle, mi smo učinili po zakonu transparentno sve što treba. Oni koji imaju neke razloge da se protive njegovom imenovanju, ne čine ništa transparentno. Ništa. Nego bacaju van voajerističke poruke. Na temelju kojih bi mi trebali reći, jao, to nije dobro, pa to neko nas, eto, malo zeza. Malo me zezano. 2 mjeseca smo u zakonitom procesu kojeg je započelo Državno odvjetničko vijeće prema zakonu. Idemo, rok 1, rok 2, transparentnost, sabor, povjerenstvo, plenarna rasprava, da bi neko 2 dana prije glasanja ide napraviti političku spačku. Dobro, pa nismo mi baš jedan od izložaka u muzeju na Ivi.